Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 179 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a jedna osoba je umrla, izvijestio je danas Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj je ukupno 918, među njima su 124 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 14 pacijenata. U samoizolaciji je trenutno 3186 osoba. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 617 obrađenih testova, danas je 48 novo oboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID infekciju. Najviše ih je u Splitu i Kaštelima po 14. Od ukupnog broja novo oboljelih, 28 osoba su kontakti ranije zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 968 građana nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju nalazi se 13 COVID pozitivnih pacijenata u KBC u Split, od kojih se troje liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću Kliničkog bolničkog centra u Splitu, u protekla 24 sata nema preminulih osoba zaraženih COVID-19. Stoji to u izvješću Stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Za Jadransku regiju od Istre do Dubrovnika, odnosno u 4 dalmatinske županije, postrožit će se epidemiološke mjere zbog rasta broja novo zaraženih osoba i predostrožnosti zbog mogućeg naprasnog prekida turističke sezone. Tako će se između ostalog i u Splitsko-dalmatinskoj županiji od ponedjeljka primjenjivati strože mjere po pitanju okupljanja. Na svadbama će se dozvoliti maksimalno 200 do 300 osoba. Svi skupovi iznad 50 do 1000 ljudi morat će s organizacijom upoznati lokalni i županijski stožer, a sportska natjecanja bit će dostupna isključivo osobama s COVID potvrdama, odnosno negativnim testom, dokazom o cijepljenju ili o preboljenju COVID-19. Pooštrit će se i mjere za ulazak turista iz trećih zemalja s visokom stopom incidencije poput Velike Britanije i Ruske federacije, koji će najvjerojatnije uz dokaz o primitku cjepiva biti primorani dostaviti i negativan PCR na ulasku u Lijepu našu. Sve ove mjere rezultat su iznimno niske razine procijepljenosti kao i interesa za cijepljenje. Apel da se što prije cijepe svi oni koji to još nisu učinili, uputio je i Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Upravo sada je sastanak šefova stožera, sve četiri, odnosno pet županija naših ovdje, i jedna od tema je i to. Ja ovom prilikom još jednom pozivam građane da uistinu se trebaju cijepiti. Trebaju se cijepiti iz razloga ako oni imaju i svoje neke osobne stavove, ali valjda ti njihovi osobni stavovi ne mogu utjecati na njihove najbliže, njihovu djecu, njihove roditelje, susjede, prijatelje, njihovu radnu sredinu u kojoj žive i rade, ne mogu utjecati u konačnici na mene i vas. I zato pozivam još jednom sve, cijepite se ljudi. Čuli ste i danas na Nacionalnom stožeru, preko 94% onih koji se nalaze u bolnicama nisu bili cijepljeni. Zar to nije dovoljan podatak? Zar to nije dovoljan parametar da svi sebi prisvijestimo da cijepljenjem čuvamo i sebe, čuvamo gospodarstvo, čuvamo zdravlje sebe, svojih obitelji, svoje radne sredine i svih s kojima se srećemo i družimo. Referirao se i na manifestacije kulturnih ljeta. Mnogi entuzijasti i ljudi ovih dana i proteklih mjeseci su pripremali ta svoja ljeta, kulturna ljeta. Pa zašto? A to uglavnom rade volonteri, entuzijasti, ljudi koji žele svojim gradovima i općinama i turistima u njima prezentirati svoje kulturno blago. Pa zašto im to zakinuti? Zašto to dopustiti da nekakav stožer, bilo koje naravi, općinski, županijski ili nacionalni, je prisiljen i tim ljudima i volonterima na neki način zakidati takve manifestacije samo zbog naše neodgovornosti? Pa dajmo ljudi, učinimo taj jedan mali korak, a ponovit ću, ako ne iz svog osobnog stava, ali ono zbog svoje obitelji, sredine oko sebe. Splitsko-dalmatinski župan prati situaciju procijepljenosti iz dana u dan, te je naglasio da ga vesele veće brojke cijepljenih osoba. Smatra da je pozitivnim brojkama kumovao povratak masovnog cijepljenja s gripa u Spaladium arenu. Veseli me podaci u zadnjih par dana od kada smo u Splitsko-dalmatinskoj županiji se vratili u Spaladium arenu, da je višestruko povećan broj ljudi zainteresiranih za cijepljenje. Nadam se da će to u narednom periodu i nastaviti i da ćemo uistinu
nastaviti ovu gospodarsku granu broj 1 u našoj županiji na adekvatan način i na taj način dočekati sretni u ekonomskom, gospodarskom smislu, ali iznad svega zdravstvenom i jesen. Zaključio je splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Županijski sud u Splitu jutros je zaprimio prijedlog USKOK-a za određivanje istražnog zatvora za 5 osumnjičenika upletenih u navodni građevinski kriminal u aferi Banovina. Od toga za njih 4 zbog mogućnosti utjecaja na svjedoke i ponavljanja kaznenog djela. Za jednog je zatražen prvotno samo zbog mogućnosti ponavljanja kaznenog djela, no sud ga je odbacio. Osobe kojima je određen istražno zatvore su dvije zaposlenice Banovine, znači Lada Pocrnić Mladinić i Ljiljana Poleti Kopešić, te osumnjičenici Zvonko i Ivan Kotarac. Dok je osumnjičenik Željko Smajić pušten na slobodu, protiv njega nije određen istražni zatvor. Sudac im je odredio istražni zatvor na mjesec dana. Ukoliko u tom roku svi sudionici ne budu ispitani, postoji mogućnost da se on produlji, odnosno ukoliko budu ispitani prije tog roka, postoji mogućnost da ranije budu i pušteni. Omiš će kroz 3,5 godine napokon dobiti luku kakvu zaslužuje. Upravo danas je potpisan ugovor vrijedan 87 milijuna kuna kojim će se to ostvariti, a potpisali su ga ravnatelj Županijske lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije Domagoj Marojević i izvođač radova u nazočnosti resornog ministra Olega Butkovića. Svečanom činu potpisivanja ugovora za radove na projektu uređenja Luke Omiš, koji je vrijedan 87 milijuna kuna, nazočili su ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković, splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, ali i omiški gradonačelnik Ivo Tomasović. A ugovor je s izvođačem radova potpisao ravnatelj Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije Domagoj Marojević. Ovo je zaista danas veliki događaj i za grad Omiš, naravno i za Lučku upravu, Splitsko-dalmatinsku županiju. To je nastavak ulaganja u obnovu luka, u izgradnju riva i lukobrana. Ja to zovem renesansom na hrvatskoj obali, jer su evo danas trenutna ulaganja oko 2 milijarde kuna, što najviše možemo zahvaliti europskim fondovima i naravno nacionalnim sredstvima koja su osigurana u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture. Luka Omiš, kao jedan od najvećih projekata iz europskih fondova, ukupna vrijednost je oko 87 milijuna kuna. Danas se potpisuje ugovor o izgradnji koja će trajati nešto više od 3 godine. Osim same luke, tu je i šetnica i dio cestovne infrastrukture, tako da to je zaista jedan sveobuhvatan projekt koji smo evo u suradnji, kojega provodi Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije, kojoj čestitam, zajedno osmislili i zajedno ćemo ga i realizirati. Danas u istinu što se tiče luka, za kojih smo u posljednje vrijeme, zahvaljujući i ministarstvu i Vladi Republike Hrvatske, zaista učinili jako puno. Vrlo često se sjetim izjava nekih ljudi, poglavito s otoka, koji kažu da se u luke nije uložilo još od Austro-Ugarske koliko se u posljednje 3-4 godine uložilo. Danas prisustujemo potpisivanju ugovora jedne od najvećih, ne samo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, nego i u cijeloj Hrvatskoj. Projekt vrijedan gotovo 87 milijuna kuna, 300 metara dužnih obale, projekt koji uistinu za ovu vrstu prometa, a priobalnim mjestima i otocima, jednako je važna i luka kao što je važna i prometnica, jer to je njihov prozor u svijet. Početkom jeseni, oko polovine rujna, trebali bi započeti radovi na luci Omiš. Grad Omiš bi trebao dobiti gotovo 8000 kvadrata novog obalnog pojasa, hortikulturno uređenje rive, nešto slično kao što je zapadna obala u samom gradu Splitu. Vrijednost radova je 87 milijuna kuna, 50 milijuna kuna se financira iz europskih fondova, ostatak financira Lučka uprava i Splitsko-dalmatinska županija iz vlastitih prihoda. Trebali bi dobiti 70 novih nautičkih sezonskih vezova, također urediti jedan dio obale za 60 komunalnih brodica za lokalno stanovništvo, a ono što je najvažnije, dobit će se jedna nova šetnica, novi urbani identitet grada koji do sad na ovom prostoru nažalost nije zaživio. Ovo je jedan od najvećih projekata za Županijsku lučku upravu u povijestu Županijske lučke uprave i vrlo zahtjevan. Evo, dočekali smo ovaj dan, dakle povijesni dan za grad Omiš, izuzetno smo sretni i zadovoljni. Evo, radovi počinju iza 15.9. Omiš će postati destinacija i nautičkog turizma, ali i gotovo toliko uređenih kvadrata i šetnica, bit će jako prepoznatljivo kao
istureno turističko mjesto na području Splitsko-dalmatinske županije. Novo uređena luka doprinijeće boljoj povezanosti Omiša s otocima, a postoji mogućnost povezivanja i sa Splitom. Promijenit će kompletnu vizuru grada Omiša, osim vizure tu se otvaraju brojne mogućnosti, dakle, za povezivanje grada Omiša sa otocima i drugim mjestima. Može se čak i koristiti sutra i prema Splitu za tokom ljetne sezone kad su ove prometne gužve, dakle može se otvoriti linija i prema Splitu. I kažem, od velikog značaja za grad Omiš, ponavljam, izuzetno smo sretni i radosni da je, kad smo dočekali ovaj dan. Ono što je sigurno, linija je iz Omiša ka Postirama, a najvjerojatnije će se raditi o katamaranu. Kad se sve završi, onda ćemo otvoriti tu liniju, možda je malo prerano sada o tome razgovarati, jer već su i ranijih godina dolazili brodari iz Krila koji imaju katamarane, bili su zainteresirani za liniju, ali nažalost tada nemamo uvjeti za to i izgradnju nove luke će se sigurno otvoriti uvjeti za tu vrstu prometa. 85% projekta financirano je iz europskih fondova, dok je 15% ukupnog iznosa od strane Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. I evo, meni je drago kao ministru da smo upravo u ovih proteklih nekoliko godina pokrenuli taj veliki investicijski ciklus u luke. Nakon ovoga slijedi nam luka Stomorska, slijedi nam Bol, koji je u nacionalnom programu oporavka, koji smo dobili prije nekoliko dana posjetom predsjednice Europske komisije. To je projekt koji će se financirati 100% bespovratnim sredstvima, tako da ova ulaganja u luke nastavljamo i kroz nacionalni program oporavka i naravno kroz novu financijsku perspektivu, tako da evo, slijede nam nova potpisivanja, nove izgradnje i to je dobro. Nadam se da idemo dalje s tim lukama. Znate da završavamo Kaštela, Sučuraj, da smo sada u pripremi za Milnu na jesen, da smo u pripremi za Krilo Jesenice, da smo također pozavršavali i Starigrad, Hvar. U Bolu također idemo do konca godine sa početkom izgradnje luke. Jednom riječju, zaista Splitsko-dalmatinsku županiju kao županiju na moru sa najdužom obalom, gotovo 1/3 Jadranske obale na području Splitsko-dalmatinske županije, pretvorit ćemo u ono što njeni građani očekuju, zaista prekrasan jedan prostor i ambijent, kako za turističke svrhe, ali iznad svega i za nautički turizam. Rok izvođenja radova je nešto duži od 3,5 godine, kada bi Omiš trebao zablistati s uređenom lukom. Kaspera, udruga žena oboljelih i liječenih od karcinoma, ovaj mjesec provodi kampanju pod nazivom One nisu stale, a glavni cilj je osvještavanje društva o životu žene s karcinomom. Kako je cijela ova priča nastala, ispričala nam je predsjednica udruge Sonja Grgat. One nisu stale. Slogan je udruge Kaspera, žena oboljelih i liječenih od karcinoma, kojim žele podsjetiti sve oboljele da bez obzira na dijagnozu one nisu prestale živjeti. Ova relativno mlada udruga osnovana je 2020. godine, kada je Sonja prolazila kroz svoj život s rakom i shvatila da joj nedostaje takav oblik podrške koju danas pružaju članovi Kaspere. Nažalost, u Splitu i ne postoji recimo ništa slično našoj udruzi. Znači, jedno mjesto gdje možete dobiti, ne znam, psihološku podršku, ne znam ako vas zanima nekakvo pitanje prema upućenom onkologu, pitanje prema nutricionistu, pitanje prema dermatologu, sve to možete dobiti kod nas. A što je vrlo važno zapravo, što možete dobiti jedan vid grupne podrške. Kada su pokretale udrugu, Sonja ističe kako je ideja za naziv Kaspera došla prirodno. Bio nam je cilj da samo ime u svom nazivu ima CA kao karcinom i onda Spera je došlo nekako prirodno kao nada. I znači to smo spojili u to i znači htjeli smo u samom imenu pokazati da bez obzira na dijagnozu, znači ima nade dalje živjeti normalno, pod navodnike, naravno normalno, prilagođeno. Neki ljudi se vrlo brzo vrate zbilja u stvaran, normalan život koji su imali prije karcinoma. Neki pak ne mogu fizički, ali svi možemo nastaviti dalje i zapravo nije niti stvar da možemo. Moramo, jer preveliki izbor nemamo. Kaspera broji 70 članova koji nisu samo osobe oboljele i liječene od raka. Mi smo udruga koja je neprofitabilna. I znači živimo od članarina i nekakvih donacija koje nam ljudi daju. Znači puno je tu ljudi koji su podrška svojim doprinosom od plaćanja te članarine kao podrška nama. Osim članova udruge, tu je i stručna pomoć koju Sonja ističe kao bitan faktor, a na vama je samo da dođete do udruge.
Znači, tada vam možemo ponuditi znači, jednu od naših šest terapeutica s kojima može razgovarati. Kako je COVID, to smo sve preselili online, tako da sve radimo, većinu toga zapravo radimo preko Zoom aplikacije i ženama je to super, jer iz nekako iz svoga doma valjda se mogu izdvojiti, umiriti. Mislim, ono, lipo je iz svoje postelje, ne znam, pričati s nekim psihologom. Kada ste spriječeni doći na njihovim web stranicama, nalaze se i razne rubrike gdje možete postavljati pitanja. Imamo rubriku pitaj onkologa, pitaj dermatologa, pitaj nutricionista. Znači, kad se razvolite, imate milijardu pitanja i imate milijardu savjetnika, naravno. Međutim, žene kad dođu kod bilo kojeg doktora, malo se pogube od straha, od nemamo naviku zapisat, oni nemaju vremena i jednostavno ostane nam stotine pitanja negdje u zraku i sad smo dali priliku ženama da zapravo se jave, pitaju sve što ih zanima. Put do udruge pronašla je i Ivana koja, kako ona kaže, suživot s karcinomom jajnika vodi od 2017. godine, a na Kasperina vrata je pokucala kada je shvatila da joj nedostaje podrška. Falilo mi je mjesto gdje mogu doći, gdje su osobe ili ljudi s kojima mogu otvoreno razgovarati o onome što prolaze isto ili slično. I onda sam valjda nekako došla na ideju da bi bilo zgodno da postoji neka udruga i naišla na isto mišljenice. U udruzi su je dočekali s puno podrške i ljubavi. Kad vam je teško i kad recimo vas okolina ne razumije, iako se trudi, zbilja se trudi razumjeti, čini mi se da vas najbolje razumiju ljudi koji isto prolaze. Tako kad dođem recimo u prostore ili razgovaram s nekim iz Kaspere, sa kolegicama ili s prijateljicama, zbilja se jako, jako puno, puno bolje osjećam. Kako bi i druge oboljele žene pronašle put do Kaspere, Ivana smatra da je potrebno jako puno razgovora o toj temi. Jedino kako ih se može potaknuti da puno razgovaramo o tome, da javno progovaramo o problemima koje nosi karcinom, odnosno da javno progovaramo o životu koji i dalje postoji kad imate karcinom. To je nekako najvažnije jer onda žena shvaća da nije sve stalo, da to što je dobila dijagnozu što ima karcinom ne znači da i dalje ne može doći na kavu u udrugu i s nekim porazgovarati. Samo što je ta kava onda možda drugačija jer razgovarate s nekim koji je možda baš jučer bio na kemoterapiji, a danas s vama priča o tom iskustvu. Utoliko je možda jednostavnije. Zato trebamo jako puno o tome otvoreno razgovarati. Ivana i Sonja smatraju kako žene trebaju razgovarati o toj temi i shvatiti da život nije stao kada dobijete dijagnozu. Stoga su svoj slogan pretvorile u kampanju One nisu stale. Kad dobijete dijagnozu, taj trenutak zapravo stvarno se stane. Ali u većine tog traje jedan određeni period i više zapravo nemate puno vremena negdje razmišljati jer dođe, ne znam, operacija, kemoterapija, zračenje, pametni lijekovi, ovisi ko šta prolazi. Ali i dalje, čak i u tom periodu liječenja, vi ste i dalje doma ako imate supruga, djecu, ne morate biti udati, ali možda imate, ne znam, partnera, možda imate mamu, tatu, sestre. Vi i dalje funkcionirate u obitelji, imate prijatelje, idete na kave, idete, ne znam, puno žena se u kemoterapiji vrati na poslove svoje. Upravo zato da pokažemo društvu da iako smo u jednom trenutku u svom životu imale ili momentalno imamo dijagnozu, da naš život nije zapravo stao. Tu smo, živimo, radimo, djelujemo, nismo stale. Bez obzira na sve nismo stale. A ni za vikend neće stati jer u subotu organiziraju radionicu nordijskog hodanja. 24.7. nam je ta radionica nordijskog hodanja. Nalazimo se u 7 sati ovdje ispred udruge. Namjerno smo stavili malo ranije ujutro jer su velike vrućine. Koja će ruta biti i šta, to još moramo dogovoriti, ovisno o broju posjetitelja i to ćemo se dogovoriti s našom Josipom. Sve potrebne informacije za radionicu nordijskog hodanja i kako se pridružiti udruzi možete pronaći na web stranici udruge Kaspera kao i na njihovim društvenim mrežama. U sklopu ovogodišnjeg kaštelanskog kulturnog ljeta u dvorcu Vituri održan je koncert klape Campanelle i ženske klape Curioge. Prvi je to koncert Campanella nakon godine dana izbivanja sa scene zbog pandemije koronavirusa. Nakon što je globalna epidemija cijeli svijet stavila na čekanje, pjevači klape Campanelle sinoć su nakon dugo vremena održali prvi koncert ove godine u prekrasnom ambijentu dvorca Vituri u Kaštel Lukšiću. Koncert je oduševio publiku, a pjevači su napokon osjetili kako je ponovno stati pred nju i zapjevati. Mi smo došli podržati naše prijatelje Campanelle i prijateljicu Miru i njihove goste. To što smo očekivali, to smo i dobili. Fantastični su bili. Divot.
Devot, super, ovo sad ćemo slušati. Divnu klapu koja je, mislim da je ovo nešto najljepše u našoj zabavnoj muzici. Na stranu klasika je. Ali ovo je, a pjeva sam u klapi nekad davno, tako da mi je to super. Iskreno rečeno nisam uopće planirala doći, slučajno sam vidjela da je otvoreno jer se sve traže covid putovnice pa nisam vjerovala da se može bez toga. Volim njih, slušala sam ih više puta i eto baš sam se došla opustiti malo. Da, bilo je predivno, klapa je stvarno ono mali broj ljudi sad imaju, ali zvuče prekrasno. Ono, zvuk je pun i toliko topline i ljubavi u toj pjesmi izrečeno i njihovim pjevanju, tako da ono, prekrasno. Gosti su uživali na klapskom koncertu, a oduševljenje nisu skrivali ni pjevači iz klape Campanella. Prekrasno kao i cijela ova večer, eto, drago nam je, prvi put smo zapivali koncert nakon dugo vremena i bile i naše gošće su odradile super posao i nadamo se da će toga biti u budućnosti još više. On kaže kako se ipak nisu dugo pripremali za ovaj nastup. Čak se i nismo imali baš pretjerano puno vremena pripremati, a znate sve kako je to bilo, do prije par mjeseci nisu se smile ni održavati probe. Ali tako, mi imamo već iskustva višegodišnjega, imamo taj repertoar što se kaže u malome prstu, pa nije nam puno vremena uzelo da ga malo samo oživimo. Klapski pjevači se nisu dugo pripremali za svoj nastup u sklopu Kaštelanskog kulturnog ljeta, ali je zato bilo potrebno odvojiti vrijeme za cijelu organizaciju koncerta. Organizacija obično trebaš dogovoriti vrijeme kad će se održati, pa onda vrijeme kad će doći gosti klapi, pa onda tonska proba, pa nakon toga zakuska zajedno sa klapovi sa gostima, pa ima dosta stvari koje moraš obaviti, ali eto, uspijemo nekako to sve napraviti. Ove godine nas je malo i prošle isto tako iznenadila ova korona, zato što sve ono što je prije bilo normalno više nije normalno, moraš se staviti u nekakve okvire, ali eto, uspjeli smo nekako. Iako svoju klapu smatraju amaterskom skupinom, jer se pored nje bave i drugim poslovima, ova epidemiološka situacija im je ipak malo poremetila plan. Pa dobro, mi za razliku od ovih komercijalnih glazbenika, nama ovo nije oglavu ono što se kaže za preživiti, ili tako da mi svi radimo neke druge poslove, mi smo čisti amateri, tako da u tom smislu nas nije baš dotuklo, ali naravno bili smo svi ono gladni, žedni pivanja i druženja i ono puštani slanca. Ovo lito kad je počelo, samo smo pregrabili ono bilo koju priliku da negdje nastupimo i da se družimo i to. Tako da nam je ovo došlo kao neko olakšanje. Ovo ljeto očekuje ih još nastupa. U nedjelju 25. smo na večeri dalmatinske pisme u Kaštelima, na večeri popularnih obrada a cappella. U dvorcu Vituri na pozornici im se pridružila i ženska klapa Kurioža, koja je bila pravo iznenađenje za publiku. Naše drage gošće su treći put za redom ženska klapa Kurioža ispod strane. One su naše drage prijateljice i često nam se odazovu ovako na ovakve prilike. Ženska klapa Kurioža već tradicionalno nastupa s klapom Campanel, a oni su spojili prijateljstvo i ljubav prema klapskom pjevanju, pa je zbog toga doživljaj. Pa zapravo jako domaćinski nam je osjećaj, ovdje smo s njima super prijatelji, već smo više puta su nas pozivali i stvarno nam je čast, eto, baš i veselje da smo došli, tako da jedva čekamo i radujemo se što smo opet s njima. Kao i svaki put kad nastupaju s klapom Campanella, djevojke su zadovoljne nastupom. Pa jako dobar, zapravo bilo nam je stvarno veselo i zadovoljne smo kako je sve skupa ispalo. I eto, veselimo se što smo bile tu i nadamo se da ćemo ponovno nekad biti gosti dragim Campanelli. Ja su publiku zabavile s bogatim repertuarom na kojem se našla i poznata pjesma Ta tvoja barka mala. 7 pjesama, uglavnom su većinom sve izvorne i 2 obrade popularnih pjesama Ta tvoja barka mala i Srdela od Doris Drago. Ali uglavnom, znači, baziramo se na izvornim pjesmama, klapskim.
Ženska klapa Kurjoža publiku će oduševiti svojim nastupom i ovaj vikend. Ovaj tjedan je zapravo dosta prometan. Danas smo tu, preksutra u Solinu, odnosno Poviše Solina u Kućinama, još jedna smotra klapa. U nedjelju smo na VDP-u i za sad je to to. Vidjet ćemo šta će biti kroz 8. mjesec, neke najave postoje, ali ono, ne znamo ništa fiksno. Na obostrano zadovoljstvo klapskih pjevača i pjevačica, a tako i publike, svi su nakon dugo vremena zapjevali klapske pjesme. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!